Kako bi stvorili kvalitetnije uvjete rada, ali i boravak svih pacijenata u KBC-u, Primorsko-goranska županija osigurala je dodatnih 750 tisuća kuna kojima će se sufinancirati radovi na zamjeni dotrajalog dizala na lokalitetu Sušak i sufinancirati sanacija klinike za radioterapiju i onkologiju na riječkom lokalitetu. Želimo stvoriti bolje uvjete za sve, kazao je župan prilikom potpisivanja ugovora. Primorsko-goranska županija nastavlja sa, rekao bih, dobrom suradnjom sa kliničkim bolničkim centrom Rijeka i našla je snage u ovim COVID vremenima i okolnostima malo skromnije proračuna i dalje pomagati našoj bolnici, dok je još na starim lokalitetima, da stvorimo uvjete malo kvalitetnijeg standarda i za liječnike, sestre, one koji rade u bolnici, ali tako i za naše pacijente. U proteklih 5 godina Primorsko-goranska županija je na razne lokalitete KBC-a uložila oko 5 milijuna kuna. Najveće je ulaganje bilo na klinici za onkologiju, kazao je župan. Od ovih 750 tisuća kuna koji danas potpisujemo, također će pola ići na onkologiju da se dovrši uređenje tog prostora, a pola na lokalitet Sušak, vezano za popravak jednog lifta koji je naravno potreban. Zahvaljujem županu i njegovom timu i županiji na pomoći da pomognemo sa izgradnjom lifta na lokalitetu Sušak, posebno za fizikalnu terapiju, posebno za one koji su nesposobljeni s amputiranim nogama ili sa slabostima u rukama i nogama i koji ne mogu normalno se penjati na katove gdje su odjeli fizikalne terapije. Drugi dio pomoći ide za sanaciju klinike za radioterapiju i onkologiju lokaliteta Rijeka, gdje su potrebne hitne intervencije u ličenju prostora, zamjeni pločica i podova, te stropova, kako bi se ovoj najosjetljivijoj skupini bolesnika boravak u bolnici učinio što ugodnijim.